Govor mržnje je u stvari na određen način bio jedan od razloga i načina kako je rat počeo na prostorima bivše Jugoslavije. Mediji su imali ogromnu ulogu i količina mržnje, ja to zovem injekcija mržnje koji su davane društvu na našim prostorima, je toliki da su ti neki ožiljci još uvijek vrlo prisutni, čak i da nisu vidljivi u razgovorima, u načinima kako ljudi gledaju na svoje komšije, ono što djeca uče u školama, segregacija i sve je to nešto što jako negativno utiče na naša društva. Međutim, mislim da civilno društvo, nevladine organizacije u čitavom regionu igraju ogromnu ulogu, veću nego političari, i da oni pokušavaju da nađu put da se grade ti neki mostovi i da se o svim temama razgovara bez zadrške. Političari, naravno, oni mogu puno više uraditi i puno više pozivati na pomirenje, ali pomirenje isto tako će se vrlo teško desiti ako ne postoji istina koja je ista za sve, a ne različite istine na različitim stranama. Mediji u tom procesu isto tako imaju ogromnu ulogu i to je proces koji će se nastaviti, međutim situacija se promijenila na određen način i mogu reći na bolje, iako još uvijek imamo naravno i novine i članke i izvještaje koji su ili na granici govora mržnje ili isto tako predstavljaju nešto što može ponovo da kreira probleme u našim društvima, što u svakom slučaju treba spriječiti. To je jedan proces koji je vrlo mukotrpan, bolan i težak za sva društva na Zapadnom Balkanu. Naravno da se moglo i može više uraditi od strane politike i od strane civilnog društva. Ja sam veliki dio svoje karijere upravo posvetila toj tematici, pogotovo neposredno poslije rata u Bosni i Hercegovini. Svega onoga što su mediji prouzrokovali, govor mržnje, sloboda izražavanja, kako naći granice i kako shvatiti šta znači istinski govor mržnje, a šta je nešto što isto tako moramo prihvatiti kao dio puta prema demokratizaciji društva. Političari naravno igraju ogromnu ulogu i svaki njihov potez, pozitivan ili negativan, ima ogroman utjecaj na društva, na odnose između država, na medije i sve ostalo. Tako da je to nešto što mislim da će se nastaviti, ali još uvijek ne vidim da je politika ta koja radi nešto što može da dovede do bolje situacije. Još uvijek vidim civilno društvo, znači u svim državama kao pokretače nečega što može da doprinese boljitku u društvu.